Poštovane dame, lovice, lovci, članovi lovačke udruge Hrvatski dragovoljac Duga Resa, još jedanput svima dobar večer. Hvala vam na odazivu, na našu redovnu izvještajnu skupštinu. I ono što mi je posebno drago, što večeras među svima nama, vama mogu pozdraviti našeg gospodina Ivana Baršića, gradonačelnika grada Duga Rese. Njegovog zamjenika, gradonačelnika, gospodina Tomislava Boljara, predsjednika gradskog vijeća, gospodina Zlatka Grčića, a pošto Ivo ima puno funkcija, ja ću samo reći ovo jednu. Pozdravljam gospodina Ivu Benića, predsjednika 137. brigade. Također Darka Halovanića, tajnika lovačkog društva Brezetinac. Našim hrvatskim braniteljima koji su dali živote za našu lijepu domovinu Hrvatsku. Neka im je večna slava i hvala. Evo izvješće o radu izvršnog odbora lovačke udruge Lovac Hrvatski dragovoljac Duga Resa za lovnu 2014-2015 godinu. Ukupno je održano 6 sastanaka izvršnog odbora. Sastanci su se uglavnom održavali prema potrebi i to u proširenom sastavu. Uvijek izvršni odbor, nadzorni odbor su učestvovali. Kvorum za održavanje je bio uvijek u 100% postotku. Prema usmenim i pismenim zamolbama u 2014-2015 godini u udrugu je primljeno 9 novih članova, a to su Mirko Mrzljak, Josip Draganjac, Danijel Tomičić, Zdravko Tomičić, Ivan Barać, Damir Katić, to su sve matični članovi, znači samo u ovoj udrugi, nigdje drugdje u lovačkim društvima. I pridruženi članovi Dragutin Domšić, Zvonko Banjavčić i Marijan Lauš. Petar Frketić iz matičnog članstva želi dalje s nama se družiti, prebačen u podupirajuće jer više nema status lovca. Ivan Bakin napustio nas je 16. siječnja 2015. godine, predsjednik, tajnik i 3 člana izvršnog odbora udruge su bili na njegovom posljednjem ispraćaju. Josip Vukmanić je zatražio da se oslobodi članstva, znači podupirajućeg, kao i funkcije nadzornog odbora. Udruga sada ima 37 članova matičnih, samo znači u ovoj udruzi, 16 pridruženih i 4 podupirajuća, što je ukupno 55 članova. 27. travnja 2014. godine, povodom Dana planeta Zemlje, priključili smo se akciji čišćenja i uređenja šume u organizaciji sa lovačkim društvom Brezetinac Bukovina. Na depozit kuna 79, što je ukupno 6.401 kuna 79 lipa. Plus prijenos iz 2013. godine u iznosu od 3.038 kuna 43 lipe, što je sve ukupno 9.000... Nismo zaprimili niti jedan zahtjev za pokretanje stegovnog postupka protiv bilo kojeg člana udruge. Svi članovi koji su se ponašali korektno, poštivajući statut udruge, kao i sve ostale normativne akte udruge. Stoga vas sve skupa molimo da nastavite i dalje biti dobri članovi udruge. Dana 24.3.2015. godine nadzorni odbor u sastavu Josip Vukmanić predsjednik, Ivan Oršović član, Ivica Stojković član. Izvršili su pregled financijskog poslovanja te donijeli sljedeći zaključak. Ali ovo je izuzetno pozitivno što udruga radi, jer to je pohvalno, vjerujem, i sa ljudima koji su ovdje. Je to moguće. Znači, u mjesecu travnju sudjelovati u najvećem ekoprojektu u Hrvatskoj, to je zelena čistka. Udruge, i lovačka društva, udruge, sportske, sve dužne su napraviti u biti nove statute do 1. Znači, listopada predati. To je veliki jedan posao, jedan strašno veliki posao da napraviti ono kako treba, ured za opću upravu, natrag, kao što smo i za klub i dobili uredno rješenje, pohvaljeni statut je bio vrhunski, tako budemo mi napravili.
Gospodine predsjedavajući, cijenjene lovice i lovci, kolege hrvatski branitelji, dragi gosti organiziranih borbenih postrojbi koje su se uključile u obranu domovine Hrvatske. Eto i vaša udruga ima taj simbolični naziv Lovac hrvatskih dragovoljaca. Pozdrav svima, poštovane dame, poštovane gospodo, gradonačelniče, gradonačelniče, tajniče i voditelja skupštine. Osobito zadovoljstvo i čast mi je da vas mogu pozdraviti u svoje osobno ime i u ime svih vijećnika grada Duga Rese. Dakle, na samom početku čestitam vam na radu, čestitam vam na uspjesima. Moram primijetiti, dakle, ovaj podatak o prijemu novih članova, odnosno su bili prošle godine na skupštini. Dakle, to je onaj rad koji je vidljiv kod vas, dakle, da se stalno obnavlja to članstvo. I moram priznati da bih volio više da vidim mlađih, po godinama mlađih lovaca. Poštovani gosti, kolegice i kolege lovci, sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem na pozivu i na gostoprimstvu. Mi u Lovačkom društvu Brezentinac baš nemamo običaj da zovemo gosta na svoju skupštinu iz koje razloga. To je jedini dan u godini kada nas se jako puno skupi i kada jedan drugom u facu kažemo ono kako ga ide. Poštovane lovice, poštovani lovci, dragi gosti, poštovane predsjednice vijeća, evo i današnje radno predsjedništvo izvršene skupštine, redovne vašeg lovca dragovoljca. Neću se vraćati do 5 godina natrag, ali nikad treba uvijek napomenuti zašto ste opstali jer ste imali podršku. Od prostora kad smo se istjerali van, svašta smo proživjeli s vama i bili ste paradržavni, paralovački, svašta je to bilo i ajde za 5 godina nešto je sjelo, nešto se odradilo, znači da funkcionira, da imate svoj prostor, sve uvjete i da ste cijenjeni u društvu. To je bit svega kao vi članovi i kao rukovodstvo koje vas vodi u lovstvu. Društvom Brezentinac smo potpisali povelju i da želimo još bolju suradnju i još jače treće poluvrijeme, pa Lovačkom društvu, predstavniku tajniku Brezentinca, evo malo za njihovu onaj lijepi dom, negdje će oni to uvrstiti. Evo, dobro prijatelju. Za zastavu Lovačka. Uz pomoć turističke zajednice za organizaciju gore Svetog Huberta, gdje smo se lijepo družili, ja se duboko nadam koji su bili lijepo družili, a njima barem ako ništa za prvu ruku, jer nemaju, pa barem jednu ovakvu zahvalnicu. A dobro, možda sam trebao i okvidat napraviti, pa bi evo zamolio Toma, ti si taj još uvijek za turističku zajednicu, hvala ti lijepo, a ti znaš da ćemo se opet obratiti. A nadam se da se bavite sa internetima, pa otvarate Lovac Info, pa na Lovac Info jako lijepe sve ove naše skupštine članki, a za to je zaslužno i Ivica Mokej. Da nas štejt snimi, evo, hvala ti. Ako dobro vodi, iako malo imamo love, ali dobro, opet ona to sve dobro izmisli. Naša ročinopolagačica Davorka Refulec, Bobra. Da pucali pa dobijem, ajde. I to zna, može. I nemoj sumivat mjesec dana. Hvala. To je Tiska Ragalović, uvijek, evo i danas novi članovi, ja mislim da vam je Davorka podijelila naše članske iskaznice, imate onu lovačku iskaznicu, ali imate i našu člansku. Naš Josip Glavović, Tiska Ragalović, to sve radi u biti u donaciji. Evo, pa i za njega smo pripremili, ali pošto ga nema, znači budemo dali to naknadno. Evo pogledajte, znači ovaj prsluk i ova kapa i dalje, ja sam se čuo sa firmom koja to nam radi, koja radila i ovu zastavu, je 100 kuna. Danas ko bude htio, ko želi, gospođi Davorki Refulec, neka uplati 100 kuna i izrazi želju znači, da ovu kapu i ovaj prsluk i da ja mogu onda
Hoćemo ovako, kako da više bude. I da ja onda mogu naručiti, jer sigurno 1-2 komada ne, više bi koštalo brza pošta i tako dalje. Evo, to je to. Lijepo ti stavio. Samo da se žaš. Dođete u Lovina, ali ne Okreni se. Samo malo. Ne, Ali to moraš i ko vječnik. ne, ovo je... Ja sam Marijan Lovč, novi sam sad danas večeras došao tu. Htio bi ipak nešto da znam kao pridruženi član, da li vi imate neki statut, kakva prava imamo ovdje kao pridruženi član. To i da li sam ja uopće primljen samo od vas ili od cijelog društva? Nećete ruke, ja stavimo uspješno druženje i čisto malo tamo gore za... Ja prešao u Važbu. Može.